Prije više od 30 godina Željko Verbanus otkrio je svoju ljubav prema stvaranju umjetnina od željeza. Otkad znam za sebe, bavim se ručnim radom. Uvijek sam nešto rukom radio, najprije za tadašnje moje simpatije, radim im ogrlice, narukvice, ali uvijek je to bilo od željeza, nikada od plemenitih metala. Osim što izrađuje razne proizvode od željeza, bavi se i restauriranjem. Radimo ograde, dakle, od svih mogućih ograda, vrata, stubišnih ograda, i čime se doista možemo ponositi da smo, tako bar kažu, jedni od najboljih restauratora u Europi. No ono čime se Željko najviše ponosi su umjetnine poput ove imitacije Volkswagenove bube. Prvi je put predstavljena na Minhenskom velesajmu gdje je dobila i prvu nagradu. Kako su iduće godine oni s mojom bubom reklamirali Minhenski sajam, ja sam za uvijek, dok je Minhenskog sajma, na njemu dobio 100 kvadrata besplatno svake godine ako nešto napravim i želim nastupiti za nagradu. Posebno priznanje stiglo je od svjetske glazbene zvijezde. Repliku ove bube, ili kako je Englezi nazivaju Beatle, koristi i Paul McCartney na svojim koncertima u Las Vegasu, a Verbanus je i ponosni vlasnik oznake tradicijskog umjetničkog obrta.